Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno Zlatno klasje, emisiju o poljoprivredi i ruralnim krajevima. Bliži nam se proljeće koje oživljava prirodu, a ljude potiče na brojna druženja, ali i na organizaciju edukativnih manifestacija. Stoga emisiju počinjemo s trećom nacionalnom poljoprivrednom konferencijom Slavonika, održanoj na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku, a nastavljamo s razmjenom starih sorti voća i povrća u Cerniku. Zatim imate priliku pogledati prednosti KVS-ovog Convizo Smart sustava za kontrolu korova u proizvodnji šećerne repe, a na kraju doznajte kako je bilo na 25. Osječkom proljetnom sajmu. Ostanite uz naš program. Treća nacionalna poljoprivredna konferencija Slavonika, održana na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku, okupila je niz stručnjaka iz područja agrara, predstavnika akademske zajednice, vlasnika OPG-a, studenata i učenika. Pod sloganom Inspiriramo poljoprivredu, održana su brojna predavanja i panel rasprave u cilju unapređenja hrvatske proizvodnje, te odgovora na pitanje koliko poljoprivreda Lijepe naše može napredovati. Prema riječima ministra poljoprivrede Tomislava Tolušića, ona ima svijetlu budućnost. U hrvatskoj poljoprivredi ima puno više lijepih priča nego onih ružnih, iako naravno ima i ružnih. Preko 500 milijuna eura raspisanih natječaja prošle godine, toliko ako ne je više u ovoj godini, zasigurno daje optimizam da hrvatski poljoprivrednik u Slavoniji ili bilo kojem drugom dijelu Hrvatske može kvalitetno živjeti od svog rada. Zakon o poljoprivrednom zemljištu, Zakon o sprječavanju nepoštene trgovačke prakse koja je do sad sigurno škodila hrvatskim poljoprivrednim proizvođačima, su isto mjere koje mogu pomoći da ovdje u Slavoniji idući put bude više studenata i da možemo reći da se iz Slavonije ne odlaze, nego da ovdje ljudi izostaju i da žive od svog rada i da su pošteno i kvalitetno plaćeni za to što rade. Daniel Koletić, predsjednik organizacijskog odbora, ističe da poljoprivredne tehnologije napreduju, stoga ovakve manifestacije doprinose kompletnoj edukaciji i praćenju trendova. Bez obzira koliko poljoprivrednici imaju godina, poljoprivreda ulazi u dobu novih tehnologija, digitalne poljoprivrede i jednostavno moramo biti konkurentni. Poljoprivreda ima opstanak i treba se što više ljudi baviti poljoprivredom, jer nikada više nije bilo kvalitetnih i dobrih financijskih instrumenata za potporu poljoprivrede. Dekan Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku ističe kako makroekonomski indikatori pokazuju da su hrvatsko selo i poljoprivreda u ozbiljnoj krizi. To nameće žurno zaustavljanje negativnih trendova, na čemu iskreno vidimo trudi se Ministarstvo poljoprivrede intenzivno raditi i tražiti rješenja, ne samo kroz proizvodnju hranu kao primarnu zadaću poljoprivrede, nego i kroz aktiviranje procesa u proizvodnji energije, očuvanju okoliša i nizu postupaka koji su vezani za ruralni prostor sa ciljem očuvanja i unapređenja sela te društvenih, kulturnih i tradicijskih vrijednosti. Od brojnih obrađenih tema, svakako jedna od najvažnijih bila je potencijal i budućnost hrvatske poljoprivrede. Prema riječima predsjednika Hrvatske udruge mladih poljoprivrednika, zajednički državni cilj mora biti transformacija poljoprivrede u najvažniju gospodarsku granu. Cilj je da što više mladih ostaje, znači pripremamo se za novo programsko razdoblje gdje želimo još više usmjeriti naglasak na mlade i mogućnostima jednostavnog ulaska u poljoprivredni sektor za stvaranje vlastitog agrobiznisa, kako bi mladi mogli doći brže, jednostavnije do zemlje, smanjiti birokraciju, omogućiti dostupnost jeftinih kredita i kako bi mogli s time biti konkurentni na europskom zajedničkom tržištu. Mora biti razlog za optimizam, apsolutno. Ako nećemo, možemo se odmah spakirati stvari i svi otići. A kako se brojni mladi ljudi ne bi spakirali i otišli u inozemstvo, prema riječima predsjednika klastera Slavonske jabuke, Hrvatska mora dobro razmisliti u koje je grane poljoprivrede i industrije potrebno najviše ulagati. U nešto moramo biti dobri. Imamo zaista, ali potencijal definitivno imamo. Sa pitanjem kada ćemo se okrenuti toj konkurentnosti. Zaista moramo podržati, proizvodnja šećera je jako dobra priča. Imamo preradbene kapacitete, trebamo podržati sve preradbene naše kapacitete. Proizvodnju ulja, ima dobra proizvodnja ječma, vidite, ima dobri proizvodnje. Mi se kao država cijela ili društvo moramo definirati šta to želimo, u čemu mi to želimo biti dobri, pa da se na to fokusiramo. Jedan od fokusa svakako bi trebali biti fondovi Europske unije.
Program ruralnog razvoja Republike Hrvatske nudi brojne mogućnosti. Program ruralnog razvoja u 2017. napravio prilično velik zaokret. Kao što je ministar rekao, uspjeli smo plasirati oko 500 milijuna eura kroz natječaje. To ćemo učiniti i ove godine. Na pojedinim natječajima smanjili smo značajno vrijeme obrade projekata sa novim procedurama. Naravno, nisu bili svi natječaji obuhvaćeni tim novim procedurama, ali će biti u ovoj godini. Tako recimo rezultati pokazuju za mjeru 4.1.1 koja je najznačajnija, da je najkraće vrijeme obrade trajalo 43 dana od završetka natječaja do potpisivanja ugovora. Konkurentnosti hrvatske poljoprivrede svakako bi trebalo doprinijeti i praćenje suvremenih tehnologija. Predstavili smo jednu novu tehnologiju koja je svakako uzela maha, više u Europi nego u Hrvatskoj nažalost. To je tehnologija dronova, snimanja iz zraka, analize tih snimaka i konkretne produkcije nekakvih rezultata za poljoprivrednike koje im mogu pomoći da proizvode više, bolje, sa manje resursa. Jedan od primjera kako povećavaju je na samim prihranama. Znači, na temelju snimaka cjelovitih parcela i biljaka koje na njima rastu, ciraju se različite karte prihrana da se jednostavno to gnojivo bolje iskoristi. Predsjednik Hrvatske poljoprivredne komore smatra da je budućnost domaće poljoprivrede finalizacija proizvoda. Moramo što više pokrenuti finalizacije kroz mjere ruralnog razvoja, kroz četvorke, kroz čestice i sve ostalo, da što više preradimo vlastitih sirovine. Ne trebamo previše izvoziti, osim one sirovine koje se izvode, sve više finalizacija, gotovi proizvodi, visoka dodatna vrijednost, upravo u tome vidim snagu i kvalitetu hrvatske prerađevine poljoprivrednih proizvoda. Organizatori konferencije su Ministarstvo poljoprivrede i Agencija A Priori World uz Poljoprivredni fakultet u Osijeku i Agronomski fakultet u Zagrebu te institucionalni partner Europska banka za obnovu i razvitak. Razmjena sjemenja starih sorti povrća te plemki starih sorti voća održana u Cerniku privukla je velik broj zaljubljenika u tradicionalne, pomalo izumrle vrste. Preko 40 izlagača, usprkos lošem vremenu, posjetilo je Hrvatski dom, što dokazuje važnost ove manifestacije naziva Sačuvajmo stare sorte Cernik 2018. Ovdje izlažemo stare sorte jabuka i krušaka. Njih je jako bitno zadržati jer kod njih nema prskanja. Dolaze u 4. i 5. godini u plod i eto, mislim da je to izvanredno i najsigurnije za naše zdravlje. Jabuka negdje imamo oko 350 sorata, 50-60 sorata krušaka, 20 sorata trešanja i ostaloga, vinogradske breske, ostaloga voća koje raste po našim vrtima. Koje su prednosti tih starih sorti nad ovim industrijskima? Jako velike. Postoji više kategorija o kojima bi mogli pričati za prednosti starih sorata voća. Prva radi biološke raznolikosti. Zatim po velikom bogatstvu polifenola što su dokazale svjetski instituti, to je neuporedivo, 20, 30 i više puta imaju više antioksidansa od novo uzgojenih sorata. Organizatori manifestacije su Udruga vinogradara i voćara Cernik, Novogradiški ogranak Udruge Živa zemlja, Hrvatska poljoprivredno-šumarska savjetodavna služba, LAG Zapadna Slavonija i OPG Hudolin. Ovo je već treća manifestacija u Cerniku. Ove godine ima nas najviše izlagača, najviše predavača, a pokrenuli smo s ciljem da promoviramo stare sorte, naše tradicionalne, zato što su se pokazale vrlo otpornima na sve vremenske prilike, na sve štetnike, a i proizvodi koji se mogu dobiti od starih sorti su puno kvalitetniji za upotrebu i puno su zdraviji. Prema riječima ravnatelja Hrvatske poljoprivredno-šumarske savjetodavne službe, ovakve manifestacije važne su s tradicionalne, ali i s proizvođačke strane. Osim specifičnosti okusa koje daju voćke proizvedene od starih sorti, donali neki način i one koje smo zaboravili, a to su nekakve prednosti kod otpornosti na štetnike i bolesti. Naravno, takve sorte mogu na neki način dati i specifičnosti određenog kraja. Ako se kvalitetno uzgoje, ako se kvalitetno pripreme i plasiraju na tržište, ja sam siguran da mogu i postizati i veće cijene od onih industrijskih. Manifestaciju je otvorio brodsko-posavski župan Daniel Marušić. Ono što nas sve povezuje, to ljubav prema hrvatskoj domovini.
Ovo što mi imamo, to nema nitko u Europi. Kad kažemo sačuvajmo naše sorte, onda kažemo čuvajmo naše prethodnike, čuvajmo naše djedove, čuvajmo našu kulturu, čuvajmo našu tradiciju. Ekološka proizvodnja, sve se to bazira na starim sortama. Uz razmjenu sjemenja i voćaka u Cerniku su održana brojna stručna predavanja. Marijana Vidić-Poleto predstavila je projekte Laga Zapadna Slavonija. Tu smo u savjetodavnoj, kao savjetodavna uloga imamo danas na ovoj manifestaciji, a najavit ćemo i znači tip operacije 114 potpora malim poljoprivrednim gospodarstvima koja je sukladna nacionalnom natječaju mjeri 631 gdje je Lag kroz desetak dana znači planira objaviti prvi natječaj gdje se mogu javiti mala poljoprivredna gospodarstva. Često smo među tim poljoprivrednicima i znamo njihove potrebe. Znači upravo onaj pristup što ide od ozdo prema gore upravo se znači vidi kroz lokalne akcijske grupe. Martina Skendrović-Babojelić iz Zavoda za voćarstvo Agronomskog fakulteta u Zagrebu govorila je o nacionalnom programu očuvanja biljnih genetskih izvora. U tom cilju znači da se sačuva ta naša vrijednost. Stvorene su povjerenstva i radne skupine znači za različite biljne vrste i unutar svake te skupine znači provode se različite aktivnosti, prikupljačke ekspedicije i različita sustavna istraživanja u cilju očuvanja tih biljnih genetskih izvora. Ako izgubimo taj genski kod, izgubili smo zauvijek taj genski kod. Ako se sorte križe između sebe, nastaju nove sorte, što je opet daje važnost. Poznato je da je kod krumpira, recimo, u Irskoj zavladala velika glad u 19. stoljeću iz prostog razloga što je uzgajana jedna sorta ili nekoliko sorti i što je došla plamenjača krumpira. Na taj način došla glad i oko 1,5 milijon ljudi je umrlo, 1,5 milijon se iselilo. Da se to ne bi desilo, potrebno je čuvati taj genski kod. Stoga upravo manifestacije poput ove čuvaju biološku raznolikost koja je iznimno potrebna za tradicionalno, ali i poljoprivredno nasljeđe. Izlažemo tu stare sorte, naši sorti jabuka, krušaka i što smo mogli spasiti stare te sorte od naših pradjedova, djedova i sad mi dalje održavamo. Prednuti stari sorti ja imam isto gore kod sebe u svom voćnjaku, ne špricam, ne urezivam, šta dragi Boga da, to vam je to. Bitno je znači to druženje samih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava znači, i ostalih fizičkih osoba koji imaju stare sorte što voća što povrća. Znači iako je to bila prvobitna ideja da to bude stare sorte povrća, ali voćari su nam puno aktivniji i puno više zastupljeni. I mislim da i za lokalno stanovništvo na području općenito grada Nove Gradiške i općine Cernik da su zainteresirani i da su prepoznali ovakvu manifestaciju jer mislim da se dosta vraćamo tim nekim starim sortama i da dosta težimo ekološkoj proizvodnji i nečim što je bilo davno prije, znači nešto izvorno. Konvizo Smart je potpuno novi sustav za kontrolu korova u šećernoj repi koji omogućuje novu eru upravljanja korovima i drugu dimenziju učinkovitosti i sigurnosti usjeva. Konvizo Smart sorte razvijene su klasičnim metodama uzgoja bez genetskog inženjeringa. Jedine su sorte šećerne repe koje su tolerantne na Konvizo One herbicid te pružaju najbolju sigurnost usjeva uz primjenu spomenutog zaštitnog sredstva, a mogu biti tretirane i klasičnim herbicidima. Prema riječima direktora KVS-ove divizije šećerne repe i žitarica, riječ je o revolucionarnoj tehnologiji. Uspoređujemo ju sa uvođenjem monogernog sjemena u proizvodnju šećerne repe. Proizvođači šećerne repe jako dobro znaju što je to. Znači, to je sistem koji je razvio KVS u suradnji sa našim kolegama iz Bayera. KVS je razvio ALS sorte, a kolege Bayer konvizovan herbicid. Našim proizvođačima puno olakšava proizvodnju šećerne repe. Znači, uz sjetvu konvizo smart sorata šećerne repe
i zaštitu šećerne repe protiv korova sa Conviso One herbicidom, nama se olakšava proizvodnja šećerne repe. Zašto? Zato što sama zaštita postaje jednostavnija. Konvencionalnom zaštitom odrađuje se od 3 do 5 prskanja, za koje je najčešće potrebno korištenje različitih preparata. Dok ovdje kod Conviso mi koristimo jednostavno Conviso 2 puta po pola litre u razmaku od 10 do 14 dana i to je sve što se tiče zaštite šećerne repe od korova. Nakon primjena Conviso naš usjev ostaje čistio. Pero Palijan iz Tovarnika dugi niz godina bavi se proizvodnjom šećerne repe. Za Conviso Smart sustav odlučio se zbog lakše proizvodnje. Samim time što ćemo manje prohoda raditi sa herbicidima, do sad smo išli oko jedno 5-6 puta, sad ćemo po toj priči ići jednom do dva puta. Iz tih razloga to radimo i onda još jednih razloga što smo imali probleme sa repinom pipom. Tako da bi nam iz repa malo pobjegla, pošto nećemo niz puta morati prskati sa herbicidima. Uz sam manji broj prohoda zaštite, s Conviso One herbicidom lakše će se suzbijati korovi s kojima je bilo teško izaći na kraj. U prvom redu loboda, abotilon i vilina kosica, što do sad smo jako teško rješavali. A ovo sjeme uz Bayerovim herbicidom će nam jako to omogućiti da ćemo lakše rješavati. Hrvatska je u Švedsku i Litvu prva država članica Europske unije koja ima mogućnost korištenja ove revolucionarne tehnologije. Jako smo sretni započeti s Conviso Smart sustavom u Hrvatskoj jer nam je vaše tržište zanimljivo. Riječ je o tržištu koje se ne boji isprobati nove tehnologije. Uvjereni smo da će Conviso Smart biti jako dobra inovacija za proizvodnju šećerne repe u Hrvatskoj. Novi herbicid u kombinaciji s novim sortama proizvođačima će donijeti mnogo koristi. Svaki konvencionalni način zaštite šećerne repe herbicidima izaziva fitotoksičnost, što zaustavlja rast kulture. Dok kod Conviso sorata to nije tako, znači jednostavno fitotoksičnost ne postoji. Čak negdje gdje se u pokusima radila i dupla doza po hektaru, znači nema fitotoksičnosti. Te sorte nam prije zatvaraju redove, a znamo šta to znači. Čuva se vlaga i u ljetnim mjesecima ulaze nešto, ajmo reći, u punoj fazi rasta. Ove godine na hrvatskim poljima za sada će biti samo jedna sorta Conviso Smart šećerne repe, Smart Belamia KVS. To je novo priznata sorta koja je u sortnoj komisiji bila paralelno sa standardima koje jesu konvencionalne sorte. Znači, svaka sorta koja je bolja ili jednaka kao taj standard može biti priznata u Hrvatskoj. I zato je ova naša sorta priznata, zato što je u biti u nivou standardnih sorata. Odlike KVS hibrida šećerne repe Smart Belamia su vrlo visoka tolerantnost na cerkosporu i rizomaniju, visok prinos korijena te vrlo visoka digestija na površinama zaraženom cerkosporom. Isto tako, sorta daje visok prinos šećera uz vrlo nizak sadržaj kalija, natrija i aminodušika, a pogodna je za vađenje u srednjim i kasnijim rokovima. Tako da čisto kažem našim proizvođačima da ovo što dobivaju to je vrh genetike što se tiče samo genetskog potencijala sorata i u smislu prinosa korijena i u smislu prinosa šećera po hektaru. Kod same te zaštite mora se paziti na to da sa Conviso One herbicidom se mogu prskati samo Conviso Smart sorte šećerne repe, jer klasične šećerne repe su za Conviso One korov u biti. Znači, ne smijemo zamijeniti poprskati Conviso One klasične sorte šećerne repe, jer će se oni osušiti. Unatoč lošem vremenu, na 25. Osječkom proljetnom sajmu sudjelovalo je gotovo 200 izlagača koji su se prošli vikend okupili na sajamskom prostoru Pampas. Cilj manifestacije je promicanje poljoprivredne proizvodnje, usluga i tehnologija u proizvodnji i preradi hrane, jačanje ruralnog razvoja te podrška ukupnom hrvatskom gospodarstvu. Kao i svake godine, teme izlaganja bile su raznolike, stoga su se mogli pronaći proizvodi iz gotovo svih grana poljoprivrede. Pa mi evo unazad ovih 5-6 godina redoviti smo posjetitelji Osječkog proljetnog sajma i sa našim proizvodima, rakijama, likerima, džemovima i još neke druge inovativne proizvode. Inače, idemo na međunarodna takmičenja što se tiče inovacija. Moramo izlaziti na sajmove da nas ljudi vide i za sada
sve u redu i uspijemo plasirati svoje proizvode. Evo recite, Aronija je jedno vrijeme bila jako unosna kultura u Hrvatskoj, no neki proizvođači tvrde da se tržište malo zasitilo, je li to istina? Pa istina je, prinosi su sada sve veći i veći koje god zasadio, znači na tržištu ima više proizvoda od Aronije, ali uspijevamo za sada plasirati robu, moramo biti, znači ekološka je proizvodnja i dati sve od sebe i kvalitetnim proizvodom se probijamo na tržište. Prema riječima direktora sajma, unatoč panici o sibirskoj hladnoći koja se širila po medijima, manifestacija je okupila velik broj izlagača, te je njezino trodnevno održavanje moglo proteći bez većih problema. Znači, ponavljamo, prošlu godinu bilo je nekih otkazivanja, ali opet sa svakim izlagačem smo razgovarali, svi su se malo, neki su se malo i poplašili, imamo više od 180 izlagača. Sve su djelatnosti zastupljene, da ja sad to ne nabrajam, sajam je poljoprivredni i sajam obrta, ali tu su svi OPG-ovi, poljoprivreda, obrta. Zastupljene su sve županije, imamo i neke novosti, imamo i jedan tim, savjetodavni tim volonterski profesora sa ekonomskog fakulteta koji će obilaziti izlagače i koji će po potrebi kroz neformalne razgovore malo im davati određene savjete. Iako sajam raste iz godine u godinu, prema riječima osječko-baranjskog župana, on treba postati još puno veći, jači i kvalitetniji. Iz istog razloga smo mi započeli sa pripremom projekta izgradnje novog sajamskog prostora. Jer smatramo da ovaj sajamski prostor je priručni, kakav je, privremeni, kakav je. Radimo na tom da Osijek postane nositelj sajamskih događanja, sajamskog gospodarstva u ovom dijelu Hrvatske, a rekao bih i puno, puno šire. Sajam je otvorio Dragan Jelić, pomoćnik ministrice regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Po meni sajmovanje je jedna jako velika stvar i bitna stvar, naročito za male i srednje poduzetnike, obrtnike i OPG-ove, gdje oni mogu na neki način predstaviti svoje proizvode, predstaviti svoje novitete, naravno ustoji nešto zaraditi i prodati, povezati se međusobno, a i čuti nešto novo iz svijeta i tehnologije i europskih fondova i ostalog. Da je sajam odlična prilika za promociju i prodaju svojih proizvoda, slažu se i izlagači. Na Osječkom sajmu sam drugi put, pošto je Minisirana otvorena krajem 4. mjeseca prošle godine i ovo se pokazuje jedan od boljih sajmova i naravno velika promocija što se tiče toga. Kako je stanje na tržištu sira, jel cijene rastu, padaju, jel ljudi imaju više kupovne moći ili manje s godinama? Pa to ovisi, dakle, od mjesta do mjesta, dakle svako onako mjesto se pokazalo drugačije. Na prodaju se ne mogu stvarno žaliti, dakle cijene nisu neke prevelike, od 40 do 60 kuna je kilogram, ovisi o vrsti sira, tako da ono, nije preveliko i ne mogu se stvarno žaliti na prodaju. Kakav je to život mladog poljoprivrednika, koji su to najveći izazovi? Pa i lijep, a i težak. Meni, recimo, svi znamo, poljoprivreda nije lagana. Ko se time bavi zna koji su problemi, ali meni osobno najveći problem zemlja. Koliko domaći ljudi prepoznaju kvalitetu domaćih proizvoda? Pa mogu vam reći da unazad nekih 2 godine se to pokrenulo, znači unaprijed, jer ljudi sve više i više dolaze i traže te proizvode, jer usporedili su proizvode domaći i onaj što se uvozi, recimo, ne znam, u centrima, i velika je razlika i odlučuju se uvijek na tu domaću proizvodnju. Kakav bi to bio slavonski sajam bez tradicionalnih suhomesnatih proizvoda? To su naši proizvodi, imamo gospodarstvo svinja, onda raspituju se za krmače, bravce, prase i tako sve što treba, znači da je stvarno dobro doći ovdje na sajam. Cijene su vam standardno, već evo 3., 4. godina cijene su vam standardno, znači tamo ni nešto velike, ni nešto male, ali tu se uvijek vrti suha kobasica, recimo 60 kuna, slanina 60 kuna, šunka 60 kuna po kili, plečka 50 kuna i tako, znači već 2-3 godine se evo uvijek ta ista cijena vrti. Brojni izlagači na Osječkom proljetnom sajmu sudjeluju svake godine, poput Stjepana Balatinca, proizvođača cvijeća iz Miholjačkog Poreča. Po jedno 10 puta smo sigurno već bili i proljetni i jesenski pratimo sajam, tako da smo zadovoljni vrlo s njima i dolazimo redovito ovdje. Ipak se reklamiramo na neki način i drugo, tu je protok ljudi je veliki, dolazi mnogo ljudi, vide, pitaju, traže savjete. Sastavni dio Osječkog proljetnog sajma bio je i 19. obrtnički sajam.
Tvrtka Osječki sajam d.o.o. manifestaciju je organizirala u suradnji sa Županijskom gospodarskom komorom Osijek i Hrvatskom obrtničkom komorom pod pokroviteljstvom Osječko-baranjske županije i grada Osijeka. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Propuštene emisije potražite u videoteci Poljoprivredne televizije. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.